Dobro došli na moj kanal. Nalazim se u Travniku i odlučio sam posjetiti selo Gluha Bukovica. U ovoj priči proći ćemo kroz historiju, kulturne znamenitosti, a i današnji život ljudi koji još uvijek čuvaju tradiciju svog kraja. Otkrijte kako je Gluha Bukovica dobila svoje ime, čime su se bavili njeni stanovnici kroz historiju, te kako se i danas održava duh zajedništva vjere u ovom prelijepom selu. Gluha Bukovica je naseljeno mjesto u opštini Travnik. Ovo podlašičko selo se nalazi na obalama rijeke Bila, koja je lijeva pritoka Lašve na nadmorskoj visini od 1096 metara. Kroz Gluhu Bukovicu protječe rijeka Bila koja se ulijeva u rijeku Lašvu. Gluha je Bukovica središte istoimene mjesne zajednice koju čine Ćosići, Dol, Luke, Mekići, Meokrnje dio, Obrovac, Ramića potok i Selavići. Selo se nalazi na zapadnim padinama planine Vlašić na 25 km od Travnika. Poznato je po svojoj prirodnoj ljepoti i tišini koja čini ovo mjesto idealnim za život, a i za odmor. Ovdje su se spojila historija, tradicija i miran život sa svakodnevnim izazovom seljaka koji njeguju svoj agrarni način života. Gluha Bukovica ima bogatu historiju koja je usko povezana sa planinskim krajem i starim običajima. Ime sela potječe od bukovih šuma koje prekrivaju okolna brda i doline, dok se pridjev Gluha Bukovica odnosi na tišinu i mirnoću koje vladaju u ovom naselju. Mnogi tvrde da je selo oduvijek bilo gluhe prirode zbog svoje udaljenosti od većih naselja i mirnog života koji je tu postojao, ali postoji i danas. Selo je tokom vremena prolazilo kroz razne faze razvoja. Tokom osmanske vladavine stanovništvo je živjelo u skladu sa prirodom, baveći se poljoprivredom i stočarstvom, a sa pojavom austrougarske vlasti došlo je do daljeg razvoja infrastrukture. Selo se suočilo sa demografskim promjenama jer su mnogi mladi ljudi napustili selo u potrazi za boljim životom. Džemat Gluha Bukovica obuhvata i okolna sela Do i Ramići koja čine duhovnu i kulturnu povezanost ovog kraja. Za Gluhu Bukovicu se veže nekoliko lokalnih legendi koji svjedoče o hrabrosti ljudi koji su nekada živjeli u ovom kraju. Jedna od najpoznatijih legendi kaže da je selo zahvaljujući svojoj geografskoj poziciji i čuvanju tradicije kroz stoljeća bilo utočište za ljude koji su tražili mir i sigurnost. Jedna od najvažnijih priča koje se prenose među stanovnicima je o vladavini jednog od zadnjih seotskih knezova
koji je navodno u borbama protiv raznih napadača uspješno branio selo i okolna naselja. Pored vjerskog života, Gluha Bukovica je mjesto gdje se mještani nastoje držati svojih korijena i tradicije, baveći se poljoprivredom i stočarstvom. Njihova ljubav prema prirodi i očuvanju običaja čini ovo selo posebnim, a njihova gostoljubljivost je poznata među onima koji posjećuju ovo mjesto. Danas i budućnost. Iako se Gluha Bukovica, kao i mnoga druga sela u Bosni i Hercegovini, suočava sa problemom odlaska mladih, ovaj kraj i dalje čuva svoju autentičnost i mir. Lokalna zajednica nastoji oživjeti selo kroz različite projekte, uključujući ekoturizam i promociju poljoprivrede, te očuvanje tradicije. Prema popisu stanovništva iz 1971. godine u selu je živjelo 949 stanovnika. Prema popisu stanovništva iz 1981. godine u selu je živjelo 976 stanovnika. Prema popisu stanovništva iz 1991. godine u selu je živjelo 1041 stanovnik. I prema zadnjem popisu iz 2013. godine u selu je živjelo 878 stanovnika.
Neka vam Gluha Bukovica bude inspiracija za sjećanje na ljepotu života u skladu sa prirodom, tradicijom i vjerom. Ako vam se svidjela ova priča, ne zaboravite lajkati video i podijeliti ga sa prijateljima. Hvala vam još jednom. Thank you.